Često vam se događa da se u posljednji tren sjetite kako vam ističe osiguranje auta. Ne morate zato nigdje juriti, razmišljati o radnom vremenu osiguravatelja, odgađati druge obaveze i gubiti vrijeme. Sve možete srediti u trenu. E-Zabom. E-Zabom možete obnoviti policu auto osiguranja za osobna vozila bez obzira na to kod kojeg ste osiguratelja imali osigurano vozilo. Zadržavate bonus iz prijašnje police i možete platiti putem trajnog naloga na do 10 rata bez kamata. Uz policu možete ugovoriti osiguranje za slučaj otkaza radnog odnosa osiguranika ili supružnika. U tom slučaju Allianz će nadoknaditi iznos premije obaveznog osiguranja. Ovaj komfor nije namijenjen samo vama. E-Zabo možete obnoviti policu za drugog vlasnika vozila, na primjer člana obitelji. Obnovila sam policu i samo ju pošaljem na printer. I odmah mogu s autom na tehnički. Savršena stvar.